što se tiče sadržaja, ja sam se uistinu potrudio proučiti kurikulum na što poziva Škulhofer i tu bi se moglo razgovarati do najveće što se tiče samoga sadržaja. Ali pomalo je to bespredmetno u ovoj situaciji kad se trebamo vratiti na početak priče i načelo o čemu je govorio profesor Matović. Ako to ne rješavamo, stalno ćemo se vrtiti u ovom krugu sadržaja i tih korekcija kozmetičkih koje bi se mogle načiniti. To nije rješenje. Jedina demokratska opcija u ovoj situaciji koju treba je ponuditi roditeljima izbor u skladu sa njihovim pedagoškim i vjerskim uvjerenjem. To je jedina demokratska opcija. Jednom moramo došli. Mislim da bi se s njim svi trebali staviti. Ovo pitanje, ovo što smo čuli razrednika, nastavnika, profesora i stručnog osoblja, ja ovdje želim iskoristiti prigodu u svoje osobno ime i u ime Katoličke crkve da ih pozdravim, da ih uputim i u njihovom teškom radu, vrlo vrijednom, da odoljevaju svim ovim pritiscima i ovome što se može pročitati, da se ne daju zastrašiti u onim svojim temeljnim opredjeljenjima i ono što vjeruju. Jer nije situacija kod svih ista. I uistinu ovdje postoje razlike. Te razlike moramo uvažiti. Isto kao što trebamo uvažiti razlike značajno dokazane između muškarca i žene, a ne ih izjednačavati, tako i u ovom pitanju. Evo recimo za doktora Škulhofera, kad govorimo o sadržaju, evo jedan samo kratki detalj koliko je zapravo u ovom cijelom pristupu nije se poštivala procedura. Kad se kaže u 4. modulu, dakle za 3. razred srednje škole, spominje se deklaracija o seksualnim pravima Svjetske zdravstvene organizacije. Ako bi dr. Škulhofer nešto o tome mogao reći o kojoj deklaraciji riječ, ali možda nije ni potrebno da ga sad zamaram s time, jer zapravo riječ je da provjerili smo i kod Ureda za Svjetske zdravstvene organizacije, ta deklaracija ne postoji. Postoji deklaracija Svjetskog seksuološkog kongresa. Da, postoji, 1999. A Svjetske zdravstvene organizacije ne, pa kako je moguće da ovakav sadržaj koji govori o ovako ozbiljnim stvarima sa djecom se ide raspravljati o nepostojećoj deklaraciji. Evo samo jedan ne treba reći. A gospodinu Filipoviću, mislim da je njegov uloga kao ravnatelj Agencije za odgoj i obrazovanje zapravo prije svega ovim sustavnim pitanjem. Možda ne toliko sadržaj, to rade drugi koji je on zadužen. Ali meni je ključno pitanje, ako pogledam odluku koja je donesena 27.2. koji je potpisao ministar, tamo se spominje kurikulum. A zna se da je od zakonu o odgoju i obrazovanju u osnovnim i srednjim školama u članku 26 se definira nacionalni, nakon toga plan i program, onda školski. U članku 29 govori se o eksperimentalnom programu koji ima različit način uvođenja od onoga što je vezano s kurikulum. Ja ne znam ako mi gospodin Filipović i svima nama može pokazati odluku koja govori da je uveden eksperimentalni program. Ja je nisam vidio, nije dostupna na stranicama agencije i ministarstva, ako postoji, volio bih znati za nju, jer u zadnje vrijeme se govori o eksperimentalnom programu. Ako čovjek koji se bavi znanstvenim područjem zna da eksperiment podrazumijeva i kontrolnu skupinu. Da postoji, i kao što je bilo kod mogućnosti izbora programa Groznog i programa Foruma za slobodu odgoja, da se provelo vrednovanje jer je bilo dijelu škola koje su zato imale sve uvjete, a to predviđa članak 29, a mi vidimo kakve škole je uvedeno gdje nema ni blizu uvjeta, a u tim uvjetima bi trebao Hrvatski sabor donijeti odluku. Ja ne znam da smo mi u početku priče zapravo je otišlo upit. Od početka je jasno rečeno da će kurikulum zdravstvenog odgoja biti eksperimentalno proveden u 2 nastavne godine. Dakle, to uopće nije sporno. A što se tiče evaluacije Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje metodom slučajnog uzorka, dakle, napravit će evaluaciju zatečenog stanja i nakon eksperimentalnog provedbe nakon 2 godine. Dakle, sve je sukladno proceduri i ništa. Dobro, u redu. Izvolite. Neistina. Gledajte, ja bih jako volio da mogu odgovarati na sadržajne pitanje. Mislim da one jesu važne, jer na ovaj način dolazimo do toga da, kaže se, ovaj svijetu nazvan neprihvatljivo i izbacimo to. Odgovorit ću na ovo pitanje. Dakle, deklaracija o seksualnim pravima, kao prvo, se spominje u 3. razredu srednje škole, ne osnovne škole. Druga stvar, deklaracija, ako odete na stranicu Svjetske zdravstvene, naći ćete. Zašto? Ona
nije nikada formalno službeno prihvaćeno svjetske zdravstvene, premda je jedan dio Južna Amerika. Jeste li pročitali uopće deklaraciju? Dakle, ona se nalazi na stranici svjetske zdravstvene organizacije. Ona nije formalno prihvaćena na skupštini naprosto zato jer je veliki problem s njenim prihvaćenjem u pojedinim kulturama. Da bar jedan argument, evo vam. Mislim, pretpostavljam da ste došli čuti nešto, ne samo... Vidite što jedan argument. U tom smislu, ono što zapravo, on je bio deklaracija seksa pravima koja je važna on kurikulum i zapravo pravo mladih ljudi na informaciju o seksualnosti. I to je ono što se spominje u trećem razredu srednje škole. Mislim da je strašno važna jedna stvar kad govorimo o pluralizmu, kad govorimo o pravu izbora roditelja. Mislim da ako krenete u ovu ideju da roditelji imaju pravo birati sadržaj u školskom programu, onda ćemo doći do toga da će se uskoro stvoriti podjela u Hrvatskoj kakvu povijest želimo slušati. Pa će jednih isto tako. Imat ćemo diskusiju, možda da uzmete mikrofon, imat ćemo diskusiju o biologiji. Da li treba uopće govoriti o evoluciji, da treba govoriti isključivo o kreacionizmu? Postoji škola koja je sekularna i koja se temelji na onome što trenutno znanost zna. Ne zna sve i neke stvari će se promijeniti, ali to je jedini način na koji škola funkcionira u sekularnom društvu. Profesor Maturić, pa nastavljamo onda s pitanjima, da se sve ne svede samo na vaša međusobna pitanja. Dobro, malo nastavio bi ovo što je rekao Aleksandar. Postoje te različite razine. Ja ću opet ponoviti primjer da i sad kad znamo ko se oko koga vrti, nisam obvezan vjerovat u sudbinu upisanu u zvijezdu. Prema tome, smisao seksualnosti gdje je upisan? Gdje piše smisao seksualnosti? Gdje je zapisan? Evo, ovo sve pokazuje jasno znanstveno dokazane činjenice. Kad su znanstveno dokazane, mogu oformiti biologiju, kemiju, fiziku, biokemiju i što god, ne trebamo imati dva tipa. Niti postoji tako što nezamislivo kao što bi bila neka religiozna kemija, religiozna biologija. Ne postoji jedna univerzalna. Ali je poanta u tome, kad dođemo do određenog vrijednostnog sadržaja, dakle sadržaj koji je vrijednostno angažiran, koji uključuje cijelu osobu, dakle to više nije pitanje gomile činjenica, gomile znanja, nego angažira cijelu osobu, sam njezin svijet. Onda u tom smislu se moglo očekivati i trebalo je očekivati da će na ovom području, konkretno području zdravstvenog odgoja, kažem zdravstveni odgoj sam po sebi, ako bismo ga tako drugome poručili, on ne bi shvatio da je to ujedno i spolni odgoj. Ali je unutra važan čimbenik također i spolni odgoj i to izaziva. Zato je o tome trebalo voditi računa od samog početka. To će izazvati. I ja se ne slažem da treba imati dvije povijesti. Trebamo imati jednu objektivnu znanstvenu povijest, ali neke imate na filozofskom, neke imate na hrvatskim studijama, neke imate bilo gdje drugdje. Oprostite. I to je problem. Trebamo imati jednu objektivnu povijest, ali do sada mi vidimo da imamo poteškoća sa oblikovanjem jedne prave znanstvene objektivne povijesti. I to nije onda stvar onoga što se dogodilo, nego stvar onoga ko tumači, stvar onoga ko pristupa, iz kojih pobuda pristupa, iz kojih motiva, iz kojih razloga. A to sve govori o tome da naše društvo, hrvatsko društvo, je duboko izranjeno, iskrižano. Prije nego što je ono, oprostite, o tome treba voditi računa. Onaj ko pristupa problematici odgoja, obrazovanja, on mora voditi računa o tome. On ne može se samo reći ispoštivana je demokratska procedura. Jer ispoštivati demokratsku proceduru što znači na kraju? Izrigati diktat. Ja ne znam, to ću se ne objasniti, ali će se to vjerojatno isto tako
ako su tolerantni, objasniti kao i kad imaju dijete koje ide ili ne ide na vjeronauk, obično su djeca koja ne idu na vjeronauk u manjini, pa će vjerojatno u tolerantnom razliku nećemo biti problem, će možda će biti kao i na vjeronauku, da će sjediti djeca koja ne ide na vjeronauk, pa će sjediti u razliku i slušati. Ja sam rada da će biti tako. Profesorice Rudan, pa ćete prvi. U tom nije prilika, jer djeca će objasniti onako kako i roditelji objasne. Djeca su djeca. Prema tome, ova mišljenju nemogućnost da se odrasli nekako usaglase, šta je opasna za djecu, naravno izgledano iz perspektive djeteta, jer dijete ne može jasan koncept. Uglavnom slušaš što kaže roditelj, na čijoj strani, da takve linije su strane, očito postoje, gdje roditelj će većina djece, osim popunjenih adolescenata, oni koji su popunjeni, kojima će baš dobro doći, imaju još jednu bitku da vode sa roditeljima, pa možda odu na obrnuto što govori roditelj. Ali mislim, se šalim da kako premda je moguće. Ali to je izuzetci, ali mislim da od uvijek je, to roditelji očito ne vjeruju u sebe. Djeca, uglavnom, ako su roditelji prema se brinu za djecu, imaju relativno dobre odnose s djecom, djeca su dosta lojalna ljudi. Ja sam puno godina dječji adolescentni psihijatar i ne bih rekla da sam se prevarila. To djeca su suradljiva, ako mi kao odrasli imamo načina s njima i ako posvetimo nužno strpljenje itd. A bojim se da smo se mi pretvorili u vrlo netolerantne ljude, ne samo ovdje, nego inače o raznim pitanjima, što mislim da stvarno pružamo grozni primjer, ja ne znam. Kako je netolerantni. Nama je stalno, ja se sjetimo one djece sa malih curica sa HIV-om. I sva znanost je govorila da to nema opasnosti za druge. Ne, to ne mogu zaboraviti te scene s televizije, gdje se traži smještaj za djecu sa dve curice. U adolescenciji djeca se više priklanjaju vršnjacima u smislu da im oni postaju sada važni nego što su im bili važni prije. Ali njihovi roditelji, njihova obitelj je njima i dalje najvažnija i sva istraživanja pokazuju da djeca neke stavove oko najvažnijih stvari donose iz svog doma. I ona mogu čuti i biti pod pritiskom vršnjaka u raznim drugim stvarima, ali oni su najčešće se povode kod vršnjaka za to što će se obući, kako će, koju glazbu će slušati, oko nekih, recimo, nama možda marginalne stvari, ali koje će zanimanje odabrati, kako će imati stavove, to je već davno zapravo i nekakav emocionalni ton koji će biti prema seksualnosti ili prema vjeri. To je kod njih već postoji. Oni to vide iz našeg ponašanja, iz našeg držanja, iz naših reakcija kad gledamo televiziju ili čitamo novine ili komentiramo ono što čitamo. Ja moram reći, ja se danas jako grozno ovdje osjećam. Pitam se zašto sam došla. Od vas sam dobila, nisam dobila nijedan pljesak, drugi su dobili. Doktor Bođić, vi ste htjeli reagirati. Ovo pitanje kako će djeca reagirati vrlo konkretno. Da li se uopće vodi računa o djeci? Mislim, vodi se računa o djeci, ali se vodi računa o tome što će učiti školu. Ali ova cijela polemika meni ne djeluje, ne sad je pozivam vas da ćemo konkretno. Možda reći da je stvorena atmosfera da se nekad ne zapravo nešto. Ono što je početna postavka, a to je da svi trebamo raditi u najboljem interesu naše djece. I to je činjenica od koje polazimo. Ako je drugčije, ne bi bilo dobro. A onda, da kako da su roditelji oni prvi koji svoje, da kako, koji može želiti više dobra nego roditelji. Ima i situacija koje nisu možda tako, ali to su ekstremne situacije na kojima trebamo poraditi u društvu svi zajedno. No, vratili se na ovo pitanje što će djeca. Iz vrlo konkretnog primjera, dakle, rekao sam curicu od 9 godina ima. Jedna je djevojčica muslimanska vjeroispovijest njihova. Ona je rekla, tata, pa mi se s njom
djecom jednako igra, jednako mi je prijateljica, makar i ne testala na vjeronauk. I kaže, pa sam joj nedavno i šlaku kupila. Dakle, djeca imaju tu osjetljivost i trebamo ih poučavati toleranciji. Ali isto tako, ono što je poučavao od kuće, ja i drugi roditelji, da se to nastavlja u školi, a ne da se stvara jedan schizofreni odgoj. To nije dobro. Što se tiče ovoga pitanja vezanog za ishod, dakle, rekao sam 3. razred srednje škole. Vrlo jasno piše ishod, analizirati odredbe deklaracije o seksualnim pravima Svjetske zdravstvene organizacije. Ne piše nekim odredbama koje su prihvaćene. Možda da ne idemo sad u rasprave, šta ti piše. Još samo jedno pitanje. A ja postavljam pitanje, ali dobro, šta? Pa vezano za sastavku. Studira prošle godine objavljena studija, pohodna studija, dakle, nego znači da su studije koje se obražavaju s većom važnošću, utjecaju jednakosti spola, ravnopravnosti spolova na mentalno zdravlje djece i pazite, provedena je na 54.282 švedskih dječaka i 51.504 švedske djevojčice. I utvrđeno je sljedeće, da su dječaci s vrlo tradicionalnim roditeljima pokazivali 43% manje rizika da će biti vanbolnički liječeni od depresije od dječaka koji se odgajaju spolno izjednačeni roditelji spolno ravnopravni. Pa evo uvijek komentar. Se uhvatiti, uvijek je pogled na svijet jedna, ne može niko gledat van svoga pogleda na svijet. Prema tome, ako je neko mu treba u novinara, nemojte se ljuti da potkrijepi stvar da je tradicionalno uvijek idealno, jer onda će izvući istraživanje koje je slučajno proveđeno pod tim okolnostima. To je sad metodologija. A tu ne mora nikakvom varanju stajati, nego jednostavno imaš uzorke. Ako je nekog zanimalo kako je tu, kako je tamo, u krajnjoj liniji, u tradicionalnim obiteljima, činjenica da niko nikad nije rekao da autoritet roditeljski treba rušiti, da pače, pokazuju sva istraživanja da roditelji koji imaju autoritet i koji su i zadržavaju taj autoritet u odgoju, da imaju djecu koja obično ima manje rizika, koja su čak i sigurnija i tako dalje. To je pozitivno unutar istraživanja. Pusti laissez-faire da radiš kaj hoćeš, uništit ćeš djece. Niko to i ne zastupa, ali je činjenica da se, vrijednostni sistemi se ipak nešto razlikuju, ali je osim svega meni uvijek zagonetno kako nije to samo dva, ali uzmo da su ova jako polarizirana. S jedne strane imaš akcent, moraš biti samostalan, moraš ovakav, uspješan, onakav, a s druge strane u biti imaš ovo ovisno, tradicionalno i tako dalje. Ja nisam protiv tradicija, ja sam prestara. Ja mislim da vidim dobre strane tradicije i dobre strane vremena u kojem živim i loše. Dobro, sigurno nisam tak pametna da sve vidim, ali neke vidim. I sigurno da ja prva kažem nije sve što je moderno dobro, ali živimo u vremenu u kome živimo. I kad se kaže da su djeca ugrožena od bolesti, ako se ne znaju štititi ovo i ono, onda govorimo ipak istinu. Pa prema tome, mi možemo idealizirati obitelj, možemo djecu i tako dalje, sve je to i seksualitet, tako treba, sve je to kao, ali je u praksi to drugačije, realitet je drugačije. Hvala puno. Budući da se približavamo kraju, ja bih zaključila, ajmo donijeti neki zaključak. Što je zapravo rješenje? Zdravstveni odgoj je započeo, sad u drugom polugodištu ide spolni odgoj, hoće li djeca ići na nastavu, neće, kakva će biti situacija? Evo samo, profesore, što pogledati? Evo, daćemo kako. Da li vi zastupate tezu da oni koji žele ići, odnosno čiji roditelji žele da djeca idu na nastavu i idu, a oni će roditelji smatrati da ne treba da ne idu? Negdje sam čula vašu izjavu da ste nešto tako rekli, roditelji prouče kurikulum, ako se ne slažu neka Ja nisam zaposlen u agenciji i imam pravo na svoje mišljenje. Moje privatno mišljenje, što sam nedavno rekao, po mom osnovnom mišljenju, koje vjerojatno nije mišljenje ministarstva. U osnovnoj školi ja mislim da bi roditelji trebali imati to pravo da dođu u školu,
pročitaju, kao što sam malo pročitao neki dio, pročitaju točno što će se taj sad raditi i onda svojim potpisom kažu ne želim da moje dijete bude. I po mom mišljenju tu niko ne bi trebao snositi sankciju. U srednjoj školi iz više razloga to pravo roditeljima više ne bi dao. Da li se vi s ovim slažete i da li će djeca koja recimo u osnovnoj školi ne dođe da roditelji smatraju da ne trebaju ići dobiti neopravdani sat, odnosno hoće li biti sankcionirani? Dakle, prije svega svaki nedolazak na sat u školi ne znači neopravdan sat. Dakle, dijete može biti bolesno, dijete može biti da otići. Dobro, molim vas, ja vas ne očekujem pljesak, ali očekujem to razgovorati. Molim vas, da li pozivate, evo otvoreno, da li pozivate roditelje da izmisle da je dijete bolesno, da napišu ispričnice i da... Ovako, ja ne pozivam roditelje na ništa, osim da se ponašaju sukladno onom što, dakle, oni kao roditelji imaju obvezu kad su u pitanju njihova djeca. A to znači, dakle, pitanje zdravstvenog odgoja i nisam se uključio u ovom dijelu kad ste pitali što će se dogoditi ako jedan dio djece dolazi, drugi ne dolazi i tako dalje. Ja ću reći nešto što je činjenica. Od 1. do 4. razreda djeca su vrlo, da bih rekao, podložna utjecaju autoriteta učiteljice, što je u redu. To znam i u svojoj djeci. Od 5. do 8. razreda oni već u adolescentskoj dobi imaju neke druge autoritete i, nažalost, ne baš u onoj mjeri više učitelje na način na koji bi to bi željeli. A u srednjoj školi naprosto je situacija sasvim treća. A zašto to govorim? Pa gledajte, budući da se radi o zdravstvenom odgoju u okviru sata razlika, koji se između ostalog neće ni ocjenjivati, koji je zamišljen kao radionica, razgovor i tako dalje. Mi čitavo vrijeme, ovih 5 mjeseci govorimo odrasle o tome što bi trebalo, što ne bi trebalo, a djecu u pravilu nitko ne pita, a kad ih se pita, one u pravilu nemaju ništa protiv zdravstvenog odgoja. Ja sam učenik, ovdje nema prečka učenika. Koji ste vi to učenika? Bravo! Bravo da nećete da krugi naređenja. Mi moraju slušati kad se dobili oprava. Kuda ja sam neću. Jel mislite da je bilo dobro na satu razrednog odjela, razredne zajednice koja pripada učeničkoj zajednici tog razreda, da učenici raspravljaju tamo prema toga raspravljaju? Pa već po vama vidim da u okviru zdravstvenog odgoja tolerancija i iznošenje više različitosti je nužno i poželjno i mislim da bi bilo dobro da budete za zdravstvenom odgoju. Što se tiče vašeg upita, vi ste prvi učenik koji je protiv zdravstvenog odgoja, to je naprosto za kraj, molim vas. Ovo je otvorena diskusija. Ovo je ovdje s ovime pitanja publike i molim vas više ovdje dosta. Ako je otvorena, možemo je moći. Ja bih se puno da odgovorite na ovo pitanje. Koje pitanje? Zadnje zaključno pitanje, da li djeca idu na razgovor ili ne? Dakle, Groz nije pozvao roditelje da bojkotiraju nastavu spolnog odgoja. Groz želi ravnopravnost. Mi tražimo mogućnost da mi kao roditelji, da nas se sasluša, da nas ministar primi, da uvaži cijelu listu argumenta koje smo iznijeli. Ja ne želim da moja djeca koja su u obrazovnom sustavu, 3 različite gimnazije u Zagrebu i 1 osnovne škole, izostaju sa nastave radi nekvalitetnog programa. Ja to ne želim da moja djeca idu u školu koju ja financiram, ja sam obvezni. Jasno, to je sve jasno, međutim, očito nije došlo do dijaloga. Ali zašto? Dajte jednom predstavite samo krivnju i odgovornost, stavite u istu ravnotežu. Dajte da jednom kažemo, kada je, ne govorimo, vi stalno tražite na temu o tome, svi smo jednako odgovorni. Ja sam uvijek spremna preuzeti moj dio odgovornosti. Ali ako ovo programi na ovaj način, sa ovim nedorađenim kurikulumom, sa ovim nepotrebnim nastavnicima, sa ovom neprovedenom javnom raspravom, uvela agencija i ministarstvo, ja sad kao roditelj mogu jedino reći, ok, oni nas ne čuju, oni s nama neće razgovarati, oni ignoriraju naše argumente i ja kao roditelj odustajem. I onda će svi biti zadovoljni. Ali ja ne mogu odustati, ja neću prihvatiti da mojem djetetu
odgovornost. Ja želim da me neko čuje u tom procesu, a ne čuje. Pa to je ključno. To je demokracija. Da, dakle, ja sam pitala ovo što je rješenje ako neke druge ne čujemo, ako je zdravstveni odgoj uveden, on ide, do dijaloga nije došlo. Da oni koji su plaćeni slušati i djelovati, počnu slušati i djelovati u interesu svih građana Republike Hrvatske. Dobro je to što je vaša djeca. Molim vas, publiku za tišinu. Molim vas, imamo ovdje sada tu dosta. Onda ajmo svi van pa nek se razgovaraju. A šta molim publiku? Zašto nema kapelana Stojića? Niko nije objasnio zašto kapelan Stojić nije. Doktor Kočić, ovo poslušajte doktora Kočića, molim vas. Ne znam, niko ne zna. Kao roditelj potpuno se slažem ovim što je doktorica Martić govorila. Ja želim da uzeti svoju roditeljsku odgovornost i to već čini, kao što i vjerujem za doktorica Martić i mnogi drugi roditelji u Hrvatskoj čine i žele čini. A nekako nam se to omogući. Da to bude na tragu onoga što podučavamo od kuće, to isto se nastavi u školi, a ne suprotno. Što će učiniti što se tiče odlaska moje djece, vidjet ću kako će se situacija dalje razvijati. A što se tiče pozicije Katoličke crkve, s obzirom da zastupam Hrvatsku biskupsku konferenciju, ni ona nije pozvala na bojkot, nego na razgovor. I opet ona pozivala, uši nisu očito bile otvorene, da čujem te pozive, možda će sada biti i zahvaljujem na organizaciju ovog. Ja bih dodao ovome da se konačno naučimo u političkoj zajednici poštivati ishodišta političke zajednice koja su jasno precizirana pred Ustavom. Dakle, prvo, povrijeđena su Ustavom zagarantirana prava. Drugo, kad se kaže legalnost i legitimnost demokratske procedure, to je pola posla. To je samo polovica. Druga polovica dolazi iz one perspektive da treba uvažavati i poštivati ne samo one vrijednosti koje oplemenjuju tu demokraciju, da se ona sama ne pretvori u svoju suprotnost, nego koje omogućavaju da se uistinu iznađe najbolje moguće rješenje. I treće, da ako se neće razgovarati s udrugama civilnog društva, ako se neće razgovarati sa crkvom i drugim vjerskim zajednicama, neka se onda razgovara sa onima kojih se to najneposrednije tiče, a to su hrvatski roditelji. I četvrta stvar, omega ili alfa, svejedno mi je, a to je idemo razgovarati o dobrobiti naše djece. Idemo razgovarati, ja znam, samo mama kaže i tata kažu, anđele moje, duše moje. Niti to govori ravnatelj Agencije za odgoj i obrazovanje, niti to govori to samo govori da, kad govorimo konkretno o sadržajima spolnog, odnosno seksualnog odgoja, da mi zadiremo u nečiju intimu. Intima je izrečena sintagmom duša moja, anđel moj, ljubavi moja. Bez duše, bez anđela, bez ljubavi, ode sve u seksualnom odgoju. nije moguće, dakle ne radi se samo o grozdu, nego se radi
ozbiljna, dakle, institucija, a ja doista želim vjerovati da institucije ove države jesu ozbiljne, ne može dopustiti da kurikulume bilo kojeg predmeta, pa tako i zdravstvenog odgoja, kreira bilo koja udruga, ne ulazi u to koliko je on dobar. Hvala. Hvala i publici na strpljenju, bio je poslanik Kapelan Stojić, međutim ispričao se, nije mogao doći radi službenog putovanja. Hvala još jednom. Ja moram lagati, vi to od mene očekujete da ja lažem ako izvlačim svoju djecu sa te nastave. Moje izjave su, evo, za moju djecu su tu moje izjave. Kome da ih ja predam? Ja ne želim da moja djeca na to idu. Evo, ja to izjavljujem pred kamerama.